Hvala lijepo predsjedniče Sabora. Klub SDP je dakle vrlo jasan. Mi znamo da Hrvatskoj treba promjena društvenog okvira. I osim onog što stalno spominjemo, to su lijeve ekonomske politike, njoj treba promjena društvenog okvira zapravo u načinu vladanja. A način vladanja dakle zavisi o pravosuđu. Dakle, meni je apsolutno neprihvatljivo da imamo državnog odvjetnika zvano gospodin Turudić, dakle kojem nije problem, a to je zapravo pitanje za vas iz HDZ-a i vas predsjedniče Sabora, da čovjek može u 2 sata u noći slati novinarima poruke sa porukom zbogom. Dakle, to radi vaš državni odvjetnik. Dakle, mene se uopće ovdje ne čudi što se ovdje događa, no međutim, upravo zbog principijelnih razloga, i tu ću biti jasan, upravo zbog principijelnih razloga, mi ćemo ostati danas i glasat ćemo, nevezano što su točke razdijeljene na A i B, i nevezano što ja mislim, da je ovo bez veze, a baš ćemo zato glasati za. Da se svi uvjerite što vam Turudić radi još jednom. A isto tako, uopće nemam drugi riječi kontra vas, da DPS shvati isto tako, da ne može tražiti nešto od nas, bilo preko koga, a onda bi istina na isti način dolazio u odbore i odbori imali cijelo vrijeme glasati sa HDZ-om. Taj film nećemo gledati. Ili kako bi ja rekao, i točka.